Westgate Shopping City ovog je vikenda pripremio nešto za vozače, ali za vozače koji žele testirati koliko sigurno voze i koliko štedljivo voze. Riječ je o događanju večernjeg lista pod nazivom Vozi Eko. S našim partnerima u stvari organizirali smo mali poligon sigurne vožnje. Ljudi su mogli u ovom trenutku provjeriti amortizere besplatno, mogli su vidjeti kako se sigurno veže sjedalica za djecu, mogli su vidjeti kako izgleda presretač MUP-a uživo, dakle iznutra, ne samo izvana. Mogli su vidjeti kako to izgleda simulacija i naočala kad niste baš u onom stanju da biste mogli voziti. Dakle, niz drugih aktivnosti, evo da čisto malo ljude upoznamo sa tom sigurnom vožnjom. Bavarska glazba, recepti i običaji zaživjeli su na trenutak ovdje u Westgate Shopping Cityu. I to povodom otvorenja Möbelanda, njemačkog salona namještaja koji je svoju prvu poslovnicu otvorio upravo ovdje u Westgate Shopping Cityu. Svaka kupnja u novotvorenom Möbelandu donijela je posjetiteljima neke dodatne poklone i iznenađenja, a mogli su se uključiti u humanitarnu akciju prikupljanja novaca za mališane Klaićeve bolnice. Između ulaza 1 i 2 otkrite novo ruho starih i već dobro poznatih poslovnica Vartex i Benetton. Kao šećer na kraju subotnjem druženju u Westgateu došli su na red Neno Belan i Fjumensi. Pa ja sam stari potrošač u Westgateu, ja sam tu dolazim već godinama. Lakše mi doći do Westgatea nego do mnogih mjesta u samom gradu. I kako vam se sviđa ponuda dućana? Pa meni se sviđa, ima svašta i rado dođem tu. U Westgate treba doći zato što je na dobroj lokaciji, zato što ima mjesta za parking, zato što je velik, zato ima bogatu ponudu i može tu čovjek i odmoriti se i pojesti, popiti, svašta nešto. Lijepo je. Westgate Shopping City.